Slika terorističkog napada koji se desio prije 4 dana u Parizu nije početak, ali ni kraj globalnog terorizma. Ovakvih napada bilo je i ranije, a nema sumnje bit će ih i u buduće, kaže profesor Razinović. Terorizam se kroz istoriju pokazao kao vrlo efikasan način borbe za adresiranje nekih političkih problema i samo je za pretpostaviti da će ovakvih akcija slično motiviranih biti i dalje. Pogotovo u vezi sa raspletom događaja u Siriji i Iraku, sa sudbinom samoproglašene islamske države, čiji je kraj po svoj prilici neminovan. Dobri poznavaoci ove oblasti tvrde kako je terorizam odavno postao globalni problem, a ne problem jedne zemlje ili nekolicine njih na Bliskom istoku. Megaterorizam predstavlja opasnost za sve države svijeta i makoliko obavještajne agencije ili država bili razvijeni, ovo zlo teško je predvidjeti, a potom ispriječiti. Što je sigurno, dakle, da će se nakon ovog napada u Parizu teroristički napadi periodično ponavljati. Tim pre što je i sama islamska država koja je preuzela odgovornost za ovaj napad zapretila da će sljedeći napadi biti na Sjedinjene Američke Države i Veliku Britaniju. Što ne mora da znači, dakle to može biti samo njihovo blefiranje. Terorizam postaje snažno oružje protiv velikih i naoružano jakih, jer druga oružja se nisu mogla pokazati uopšte kao efikasna. Jer to je protivnik za kojeg ne znate samo u tom trenutku kada napada, koga napada, gdje napada, s kojim ciljem, kako. Tek se kasnije to razotkriva. Ovo je jedno vrlo osjetljivo razdoblje u Europi gdje se dosta javnost mobilizirala nekim antiimigracijskim politikama gdje se posebno te zajednice apostrofiraju, Njemačka, Francuska, Velika Britanija, i to je jedna dosta osjetljiva situacija. Terorizam uopšte na planeti nije slučajan, on je proizveden, on ima svoje ciljeve, on ima svoje izvore i on će se nastaviti. Mislim da se može prenijeti i kod nas zbog naše situacije unutrašnje, naše rasturenosti političke, ekonomske i svake druge. Stručnjaci upozoravaju da mjesta za paniku kada je u pitanju naša zemlja ne treba biti, jer Bosna i Hercegovina nije ništa pogodnija teritorija u odnosu na ostatak zemalja svijeta kada je u pitanju izbijanje terorističkih napada.